ću o tvojoj slavi, Isuče Boga i zauvijek, zauvijek slavi Gospodina, dušo moja, preljubio slavljaj, kao nikad dosad zapjevaj, ime mu proslavljaj, kao nikad dosad zapjevaj, ime mu proslavljaj. Slava tebi, Kriste, kralju moj, spastelju, dragi nebeski moj oče, hvala ti na Isusu Kristu, tvome sinu kojeg si dao i žrtvovao za mene, za sve ljude ovog svijeta koji prihvate Krista za svog kralja. Hvala ti, Bože, hvala ti na Duhu Svetome. Blagoslovi ovaj grad, blagoslovi ove ljude, blagoslovi domovinu Hrvatsku, blagoslovi hrvatski narod. Ja te molim, dragi nebeski oče, ja te molim u ime Isusa Krista. Slava ti i hvala, Isus. Amen. Može glazbena želja, gospodična? Nema. Još snime sad, srećemo još jednu pa. Onda ću ja. Još ćemo jednu i onda ćemo se pomoliti pa ćemo prekinuti. Do 6 sati. Slavimo te, Oče sveti, zahvalni smo ti za tvoju milost ovoga dana i ovoga trenutka, da si nam ti dozvolio i omogućio, kralju svih kraljeva, da možemo biti na ovome mjestu danas, zastupati tebe, živoga i moćnoga Boga, Isusa Krista, kralja i stvoritelja i spasitelja svih ljudi. Gospode, blagoslovi ljude u ovoj zgradi, blagoslovi ljude u ovome gradu, blagoslovi ljude u ovoj zemlji. Isuse, mi te molimo, dotakni srca, da narod progleda, da narod vidi, Gospode, da je sva snaga, slava i čast u tebi. Ti si stvorio svijet, ti si stvorio čovjeka, ti si nam dao život ti si nam dao život vječni. Gospode, i sve što možemo reći ti, hvala ti, Oče. Hvala ti na tvome Sinu, Isusu Kristu, na križu Golgote i na krvi koja je prolivena zbog naših grijeha. Hvala ti, Oče, i u vječnosti ćemo tebe slaviti. Amen.
Da, nećemo više snimati. Drago mi je da sam onda. Da, slava Isusu. Eto, pozdrav ljudi, blagoslov.